I dalje razgovaramo o Milanu Bandiću. U studiju mi se je pridružila bivša predsjednica Povjerenstva za odlučivanje o sukobu interesa, predsjednica stranke Start, Dalija Orešković. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljima. Kaže malo prije Plenković u Švicarskoj da pitanje procesa protiv Milana Bandića nije pitanje vlade, nije pitanje HDZ-a. Pa upravo je. To je pitanje države i njezinih građana. Što se HDZ-a tiče, očito je da je njima Milan Bandić itekako prihvatljiv. Ne samo da im drži parlamentarnu većinu, a time i vladu. Pa sjetimo se samo da je prilikom predstavljanja programa Kolinde Grabar-Kitarović upravo Milan Bandić, koji nije član HDZ-a, bio počasni gost u prvom redu. Da je kojim slučajem ishod predsjedničkih izbora bio nešto drugačiji, čini mi se da bi i ishod kaznenih postupaka imao nekakve drugačije perspektive. Dobro, što onda to znači za nas građane kada su sudovi u pitanju? Ako vi sad sumnjate u to kako bi se raspili neki procesi u situaciji u kojoj bi eventualno Kolinda Grabar-Kitarović bila predsjednica? Pa na sudovima je da pokažu zapravo svoju neovisnost i profesionalnost. Na pravosuđu je da pokaže može li uopće biti učinkovito i u kojoj mjeri, a na nama je da prosudimo što zapravo znači sve ono što smo gledali proteklih nekoliko godina. Pa sjetimo se da je prvi puta Milan Bandić bio uhićen 2014. godine. Sjetimo se kakvu je odluku tada donio Ustavni sud. Usporedimo kriterije za puštanje Milana Bandića iz pritvora sa onim istim kriterijima koji su, odnosno drugačijim, koji su primijenjeni u slučaju Marine Lovrić-Mersel. Pa ćemo vidjeti zapravo tko drma ovom državom i čija je ova država i u kojoj mjeri su koruptivne strukture zavladale samim institucijama. I osvrnut ću se samo na nešto što je rekao jedan od vaših intervjuiranih prosvjednika danas. Iz njegovog iskaza proizlazi da zapravo nasilje nad nama građanima provodi institucije, odnosno provodi trenutna vlast. Ako samo uzmemo Milana Bandića kao primjera, onda možemo zaključiti da je tome tako. Od 2014. godine brojne točke optužnice su zapravo bile nepotvrđene i to uz neka obrazloženja i razloge za koje čini mi se čak i sam glavni državni odvjetnik u svom izvješću upućenom Hrvatskom saboru sumnja da zapravo spadaju u okvire onih razloga koji se prilikom potvrđivanja optužnice mogu ili trebaju preispitivati. Danas sutra možda će baš njegov primjer poslužiti za to da analiziramo gdje je to u ovoj državi nešto pošlo po zlu. Gdje je tu veći krimen, recimo to tako, nečinjenja, odnosno nesavjesnog djelovanja na DORH-u ili na sudovima? Jer ako pitate suca, oni će reći uvijek potežete pištolj na nas, državno odvjetništvo loše priprema vrlo često optužnice i tako dalje, državno odvjetništvo pak evo šalje ovakve signale. Pa rekla bi da je podijeljena odgovornost i da je to odgovornost svih nas. Ne treba smetnuti s uma da Milan Bandić nije došao tenkovima na vlast, nekoga je na tu dužnost izabrao i to više od 5 puta prema tome. Mislim da je državi potrebna jedna cjelovita rekonstrukcija. Moramo analizirati što nam to nedostaje u zakonima, moramo vidjeti kako smo to organizirani, moramo vidjeti zašto su građani demotivirani prilikom izlaska na izbore, pa sve u svemu primiti se sveobuhvatnih reformi da bi zapravo došlo do nekog cilja. Što se tiče Milana Bandića, osvrnut ću se samo na jedan mali detalj iz predsjedničke kampanje 2009. godine, u kojoj je, nakon što su izbori već bili okončani, u razdoblju od 2,5 godine nakon samih izbora, Milan Bandić na posebno otvorenom računu prikupljao donacije za predsjedničku kampanju sveukupno od 24 miliona kuna. Dakle, to je bila jedna od točki optužnice koja je zapravo odbačena. Pa se ja sad stvarno pitam gdje je problem. Je li problem u državnom odvjetništvu koje nije moglo podvesti tu situaciju pod bilo koju odredbu kaznenog zakonodavstva ili u sudovima koji nisu vidjeli ništa sporno ili u poreznoj upravi koja je utvrdila da, ajde, kad bi se smatralo da je to nekakav zakonit prihod, na taj prihod nije uplaćen porez, pa smo došli do onog čuvenog duga koji je postao u upravnom postupku i pravomoćan za 17 miliona kuna i ponovno je negdje na nekoj višoj instanci sve to skupa poništeno i palo u vodu. Drugim riječima, od 2014. godine kada smo saznali za taj slučaj pa do danas puno je vode prošlo ispod mosta, puno se postupaka provodilo.
na neki način sve do sada, svi ti predmeti na vrlo čudan, meni neobjašnjiv način išli su Milanu Bandiću u prilog. U isto vrijeme, kada je Milan Bandić, kako bi izbjegao dolazak na ročište radi potvrđivanja jedne u nizu optužnica, završio na jednom operativnom zahvatu i predsjednica na odlasku mu je slala velikog plišanog medvjedića sa željama za brzi oporavak. Dakle, vrlo je jasno stvoriti jedan zatvoreni krug ljudi koji su ovu državu doveli u situaciju da sami građani smatraju da institucije nad njima, nad pravosuđem, nad vladavinom prava, nad jednakosti pred zakonom, nad poštenjem provode jedno nasilje, institucionalizirano. Priča Milanu Bandiću daleko je od svoga kraja, bilo političkog, čini mi se, bilo još uvijek i pravosudnog, ali to nije jedina priča koju ćemo danas komentirati, pogotovo iz perspektive vaše bivše dužnosti koju ste obavljali. Razgovarat ćemo naime o ministru zdravstva Milanu Kujundžiću, točnije razgovarat ćemo o njegovim nekretninskim investicijama. Najprije je kolega Andrej Dimitrijević otkrio jednu na području zagrebačkog Maksimira, blizu stadiona nogometnog kluba Dinamo. U toj priči bilo je nejasno kako je uopće kupljena ta kuća, odnosno kojim sredstvima je kupljena. Danas kolega Dimitrijević odlazi korak dalje jer otkrio je brojna otvorena pitanja o još jednoj kući ministra Kujundžića, onoj iznad zagrebačke Dotrščine. Tamo također interesantne stvari otkrivate kada provjeravate kako uopće tumači i tretira svoju imovinu ministar Kujundžić. Krenimo redom, rekao bi jedan moj kolega, za početak kuća u Maksimiru koja je nedavno kupljena. Plaćena je, po onome što se zna, 1.462.000 kuna. Izvori sredstava za tu kuću izgledaju ovako. Kredit 750.000 kuna. Međutim, nakon toga dolazimo do dvije dvojbene stavke. Posudba koja nigdje nije definirana, provedena, niti prijavljena povjerenstvu 300.000 kuna i navodna štednja 412 tisuća kuna, ali također ne transparentno, odnosno ne poklapajući se sa ostalim prijavljenim podacima. Prvo pitanje vama vezano za ovu posudbu od 300 tisuća kuna koju ministar pokušava predstaviti kao njegovu privatnu stvar. Da, ništa od navedenih stavki nije privatna stvar ministra. Ministar je dužnosnik koji ima svoje obaveze sukladno zakonu o sprječavanju sukoba interesa. I sve ono što nije na vrijeme prikazano u imovinskoj kartici predstavlja predmet preispitivanja kojim će se baviti nadležno državno tijelo. Idemo dalje. To je samo prva od dvije kuće za sada, kako stvari stoji, kojima se mediji bave kada je u pitanju imovina ministra Kujundžića. Naime, pokazalo se i da kuća u kojoj živi, koja se nalazi iznad zagrebačke Dotrščine, također ima nekoliko dvojbenih elemenata vezanih uz nju. Za početak, najvažnija je procjena vrijednosti i sve ono što se onda može iz toga izvući. Ministar, naime, u svojoj imovinskoj kartici tvrdi da kuća košta 900.000, odnosno vrijedi 900.000 kuna. Međutim, kolega Dimitrijević došao je najprije do podatka da je OTP banka procijenila da kuća vrijedi gotovo dvostruko više, 1.680.000 kuna, ali još bolje, tu je i procjena Privredne banke Zagreb koja smatra da kuća vrijedi 2.177.000 kuna. U svakom slučaju ove dvije, prema priloženoj fotografiji, barem procjene djeluju puno realnije od ove ministrove. Za ljude koji nisu iz Zagreba treba znati, ovo je otprilike cijena jednog manjeg stana u nekom širem centru grada Zagreba trenutno. U ovoj situaciji je li i gdje pogriješio ministar? Pa ne bih htjela prejudicirati nešto što će u svakom slučaju reći jedino mjerodavno tijelo, a to je Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa, ali ja ću reći nešto drugo. Prije svega čestitam vašem kolegi sa portala Telegram koji je otkrio ovaj slučaj. Tome imovinske kartice i njihova javna objava zapravo i služe, ali čitava afera, a sad već možemo sa sigurnošću reći da se radi o aferi, pokazuje koliko su naše institucije podkapacitirane i koliko sustav prevencije korupcije ne djeluje, koliko su nam potrebni kudi kamo jači alati. I ponovno se sve vrti u krug oko jednih te istih ljudi i njihove uloge u trenutnim strukturama moći i vlasti. Sjetimo se samo ovog ljeta kada je protiv ovog istog ministra relevantan dio oporbenih zastupnika podnio zahtjev za izglasavanje, odnosno za utvrđivanje imali u tom trenutku ministar povjerenje parlamentarne većine.
Što se dogodilo? Hrvatski sabor je otišao na svoju ljetnu stanku unatoč tome što nije ispunio svoju ustavom propisanu obavezu da u roku od 30 dana odluči o tom zahtjevu. Pri tome su druge institucije koje su mogle imati kontrolnu ulogu poput aktualne, odnosno predsjednice na odlasku Kolinde Grabar-Kitarović, koja je imala ustavnu mogućnost da pozove sabor na izvanredno zasjedanje da se utvrdi što će biti sa ovim ministrom. Dakle, predsjednica države je podilazila Andreju Plenkoviću koji je upravo ovog ministra štitio, da bi danas cijela situacija završila sa ovim očitovanjem, ovom izjavom za medije koju smo imali priliku vidjeti u kojoj predsjednik vlade i šef ministra kaže s njim ću razgovarati o ovoj temi. Dakle, time je ponovno dodatno degradirao nadležna državna tijela, jer ukoliko se ministar opravda pred premijerom, kao da potencijalno nezakonito stečena imovina, a ne samo krivo prikazani podaci u imovinskoj kartici, kao da nemaju nikakvu težinu i značaj. Nastavit ćemo razgovor, samo ćemo sada poslušati samog kolegu Andreja Dimitrijevića, koji je također bio danas naš gost. Naime, upravo istražujući ovaj drugi dio priče, suočio je ministra sa različitim procjenama banaka, dramatično većima u odnosu na ono što on sam u imovinskoj kartici tvrdi. Tada je gospodin Kujundžić uzvratio tezom kako je njegova procjena stara, kako su se međuvremenu promijenile okolnosti na tržištu. Međutim, Andrej Dimitrijević podsjeća da nije tome tako, već od samog početka je kuća prenisko procijenjena u njegovoj kartici. I ne samo to, nego 2016. ponovno uzimaju kredit i ponovno stavljaju zalog tu kuću u Markuševcu. OTP banka radi procjenu, procjena je opet gotovo duplo veća od iznosa koji je plaćen za tu kuću i od iznosa kojeg 2016. ministar Kujundžić unosi u imovinsku karticu. Prema njemu kuća koju je znači PBZ procijenio 2010. na 300 i nešto tisuća eura, a OTP banka na 200 i nešto, vrijedi 900 tisuća kuna. To je čista laž. I ne samo to, prilikom kupovine ove nove kuće o kojoj pričamo isto i koje smo pričali jučer, PBZ je opet napravio procjenu. Znači, i tada je rekao 290 tisuća eura. Znači, imamo jednog ministra kojem su banke tri puta radile procjenu kuće koju je kupio i tri puta su zaključile da ta kuća vrijedi trostruko, dvostruko više. On cijelo vrijeme piše u imovinsku karticu 900 tisuća kuna. Znači, laže nas, laže javnost, pokušuje slagati i nama jer je rekao da je 900 tisuća kuna vrijednost je unio na temelju konzultacija sa stručnjakom. Mislim, taj vještak koji je njemu to procijenio 900 tisuća kuna nije vještak. Čuli smo dakle kolegu Dimitrijevića, vi ste pak na temelju svih ovih informacija danas izvukli nekoliko točaka za koje ste rekli da su bitne, želimo li doista krenuti u borbu protiv korupcije. Ja ću vas zamoliti da ih redom pojasnite. Za početak, puna transparentnost. Što bi bila puna transparentnost u praksi u kojoj se ne bismo morali boriti iz slučaja u slučaj sa dužnosnicima koji to shvaćaju kreativno? Evo, uzet ćemo grad Zagreb. Poput grada Bjelovara, objava svih uplata i isplata iz gradskog proračuna. Dakle, svaka pojedina stavka da se vidi koliko je što koštalo. Međutim, ne samo to. Ja tražim da u jednom registru objavimo i svu imovinu s kojom grad Zagreb raspolaže, pa da se vidi kome su dani stanovi primjerice u najam ili zakup, kada su ugovori sklopljeni, s kim su sklopljeni, plaća li se uredno zakupnina i najamnina i kome i kako. Da ne moraju novinari previše kopati. Primjerice, imali smo sad tijekom predsjedničke kampanje situaciju sa jednim od savjetnika predsjednice na odlasku koji je dobio poprilično luksuzan stan negdje u Boškovićevoj. Pretpostavljam da to ima neke veze sa osobnim kontaktima sa Milanom Bandićem. Dakle, ta puna transparentnost zapravo smanjuje mogućnost koruptivnih rizika, odnosno smanjuje prostor manipulacije i time bi se 99% onoga što mi smatramo da je sporno moglo spriječiti prije nego što problem uopće nastane. To također podrazumijeva i nekakvu aplikaciju u kojoj građani mogu utjecati na to na što će se proračun
trošiti. Evo, kad smo već spominjali Pripuze na početku emisije i CIOS, sjetimo se ljetos onih požara koji su na Jakuševcu ispuštali toksične dioksine. Uspostavilo se da javnost nije bila obavještena i nije se mogla zaštititi od štetnih čestica u zraku, jer ne postoji uređaj koji bi te štetne dioksine mjerio, jer je njihova vrijednost 10 milijuna kuna. A na ljeto na Savi smo potrošili 11. Vrlo plastična usporedba. Točka 2 na koju upozoravate je šira nadležnost i jače ovlasti povjerenstva. Što bi to za sobom u praksi donijelo? Prije svega, samo tijelo bi trebali ojačati, pojačati njegove kapacitete, broj ljudi koji tamo rade. Mi trenutno kontroliramo svega nešto malo manje od 2000 dužnosnika, dakle to su ljudi na čelnim upravljačkim funkcijama, međutim, tu nisu uključeni, pa primjerice, ravnatelji bolnica, upravna vijeća raznih ustanova, dekani fakulteta, vidimo i da tu postoje itekako veliki koruptivni rizici. Tvrtke u vlasništvu države, ali recimo tvrtke kćeri. Direktor HEP-a je dužnosnik i podnosi imovinsku karticu, ali HEP opskrbe ili drugih tvrtki iz koncerna ne. Šefovi Zagrebačkog holdinga također ne podnose imovinske kartice, a znamo koliki je tu prostor za razno razna pogodovanja. Idemo dalje. Rješavanje problema u pravosuđu, o tome smo donekle govorili već kad ste komentirali slučaj Bandić. Međutim, u recimo kombinaciji sa jače definiranom transparentnošću, sa snažnim ovlastima povjerenstva, kad bi se riješili problemi u pravosuđu, kako bi to moglo izgledati? Pa prije svega, meni je krivo što nikada nitko nije same suce pitao kako oni vide problem u pravosuđu. Ako pitamo, pitamo one na vrhu. Mm-hmm. Primjerice Turudića, primjerice Sesu. Možda bi bilo najbolje da baš njih izostavimo, a pitamo one marljive, vrijedne, poštene, odane ljude koji svakodnevno na svim predmetima na kojima rade vide što konkretno nije dobro uređeno, primjerice u radnopravnom zakonodavstvu, u sporovima obiteljsko-pravne problematike, što ne valja u sporovima radi naplate nekakvog potraživanja u trgovačkom sporu, što nam ne valja u organizaciji pravosuđa i na koji način možemo postići bolje ujednačavanje sudske prakse. Dakle, problem nepovjerenja u pravosuđe proizlazi iz toga što mi vrlo često imamo dvije vrlo istovjetne situacije koje su na sudovima riješene na dijametralno suprotan način. Idemo dalje. Teritorijalni preustroj također spominjate kao problem. Dakle, bez toga da mi smanjimo broj, nepotrebno velik broj županija, gradova i općina, Hrvatska niti u gospodarskom smislu neće moći naprijed, a ta sistemska korupcija, umreženost i premreženost na svim razinama državne vlasti, između ostalog, proizlazi upravo iz prevelikog broja županija, gradova i općina, od kojih svaka ima svoje komunalno trgovačko društvo koje onda posluje sa točno određenim poslovnim subjektima. Dakle, mi de facto nemamo slobodno tržište. Kod nas je vrlo mali broj tvrtki koje mogu opstati na tržištu, a da ne posluju sa nekim s kim su dogovorili posao, a u strukturama je vlasti. I za kraj, izborni sustav također mislite da treba mijenjati? Apsolutno ga treba mijenjati. Najjednostavnije je reći da bi trebali ići u pravcu, dakle to se ne može napraviti preko noći, to je nekakva dugoročna strategija, ka tome da idemo na elektronsko glasovanje na izborima i na referendumima. Naše izborne jedinice su neustavne, to je sam Ustavni sud rekao od 2010. godine. U međuvremenu je došlo do velikog demografskog odljeva stanovništva iz pojedinih županija i danas imamo situaciju da svaki glas ne vrijedi podjednako. Za sam kraj zamolio bih vas samo kratko da se vratimo na ovu točku jače nadležnosti ovlasti. Rekli ste mi kad smo se pripremili za razgovor, povjerenstvo se u ovim okolnostima iscrpljuje na formi, na tome je li ispravno popunjen formular ili nije, a zapravo bi se trebalo pozabaviti porijeklom imovine. Pa na neki način da, i povjerenstvo je još davnih dana imalo neke ideje i uputilo ih je nadležnim tijelima kako bi se to moglo provoditi. Dakle, danas je jako popularno pričati o zakonu o utvrđivanju porijekla imovine. Čini mi se da su 3 ili 4 političke grupacije stavile svoje prijedloge u Hrvatski sabor. Međutim, nekako se sve to bazira na ovlastima porezne uprave koje bi neke stvari lomile preko koljena. Porezna uprava je već sada podkapacitirana da provodi
sve takve postupke, a meni se čini da nisu u istoj poziciji obični građani, recimo poput vas, kao i oni koji obnašaju upravljačke funkcije i po prirodi svog posla pod povećanim su korupcijskim rizikom. Dakle, smatram da je puno bolje da se provjera nesrazmjera u prihodima i imovine povjeri jednom jakom neovisnom državnom tijelu, kao što to rade neke druge države, nego poreznoj upravi koja je u konačnici pod ingerencijom ministra financija, odnosno politike. Gospođo Orešković, hvala vam na ovoj analizi. Dragi gledatelji, kratak predah. Nakon toga ponovno smo zajedno. S nama će biti Zdenko Adrović, direktor Hrvatske udruge banaka, i Željko Ivanković, urednik portala Ideje.hr. Razgovaramo o aferi RBA.